Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Sretno dijete. 9 sati nova pravila i novi sat, vrijeme za još jednog gosta dana i ovog utorka. U društvu smo pročelnika Upravnog odjela za zdravstvo Karlovačke županije, gospodina Predraga Koreća. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama, vašoj ekipi, slušateljima i ljudima koji će ovo gledati. Lijepo ste pripremljeni. Ili pozdravljaju slušatelje ili pozdravljaju gledatelje. Ovisi kako se što zalomi. Pa evo na početku same emisije možda par riječi ono, kod na razgovoru za posao. Vi o sebi. Dobro, ovo će mi biti šesti razgovor za posao. Znači, za ljude koji me ne poznaju, ja naravno ne, moje ime Predrag Korać, 75. godište, rođen sam u Karlovcu, gdje sam završio osnovnu i srednju školu, diplomirao sam na socijalnom radu na Pravnom fakultetu u Zagrebu 1998. godine, završio sam postdiplomski studij na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu iz područja informatičkog menadžmenta 2007. godine. Imam 17 godina radnog iskustva, prilično raznolikog zbog životnih okolnosti, što mi sad u karijeri puno znači. Znači, 3 godine u nevladinom sektoru, 7 godina u privatnom, 7 godina u javnom sektoru, evo sad od 1.9. i u županiji na poziciji pročelnika Upravnog odjela za zdravstvo. Na privatnom planu, otac dvoje djece, oženjen, obiteljski čovjek. Što ste rekli da ste 98. završili fakultet? 1998. sam godina diplomirao, 94. sam pisao, 98. sam diplomirao. Ja sam tada imala 8 godina, morala sam to reći. Ok, pa evo može par riječi i o samom odjelu, koji je djelokrug rada odjela? Da, službeni naziv odjela je Upravni odjel za zdravstvo, ali i dobro, to je formalni naziv, ne treba naziv ne pretjerivati, ali u biti bi mogli reći da je to Upravni odjel za zdravstvo, socijalnu skrb i nevladine udruge. To bi najbolje opisalo i rad odjela, znači odjel skrbi i upravlja radom s našim zdravstvenim i socijalnim ustanovama, te kroz natječaj potpora udrugama podupire rad prije svega onih udruga koje se u tom segmentu imaju programe u zdravstvu i socijalnoj skrbi. S obzirom na svoje iskustvo koje ste prethodno ispričali, kakvi su dojmovi od dolaska na ovo radno mjesto? A gledajte, svaka promjena u životu je stresna, jel? Promijeniti posao nije jednostavno, riječ je o ljudskoj egzistenciji. Jel? Meni je toliko bila manja što sam već u ovih 17 godina 5 puta prošao taj put. Jel? Ove faze su biti uvijek iste, poznavanje, neki medeni mjesec, operativni dio i brza spirala učenja. Mogu reći da su pozitivni dojmovi, zadovoljan sam i sa radnim okruženjem što se tiče samom odjelu, a i sa odnosom s kolegama, pročelnicima i dužnosnicima. Je li ima kolegijalnosti? Kolegijalnosti ima i kolegijalnosti na ono čemu ja insistiram jer ne podnosim lošu radnu atmosferu. Jeste i privatno dobri, ono kao kolege koji postanu prijatelji? Da. Sa svakog posla unazad 17 godina imam prisne prijatelje i vjerujem da ću tako imati sa ovoga. Mislim da je prije nekoliko godina poslovni HR objavio nekakav članak u kojem su razmatrali da je zapravo i došli do zaključka da je najbolje svakih 5 godina promijeniti radno mjesto. Pa evo, možda da vas to pitam, ali to dobro? Dobro je, ova priroda ovog posla je 4 do 8 godina, tako da mene sasvim sigurno čeka promjena i radnog mjesta i radnog okruženja. Jel? Mislim da je dobro i mislim da se ljudi neopravdano toga boje. Znači, treba mijenjati na bolje i treba biti spreman ne samo promijeniti radno mjesto, nego promijeniti radnu karijeru. Jeste ikad dobili otkaz? Ne, dao sam 5 puta otkaz za sad. Dobro, onda ste stvarno sretan čovjek. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo brzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ovog jutra u društvu županijskog pročelnika gospodina Predraga Koreća i to pročelnika Upravnog odjela za zdravstvo Karlovačke županije. Pa evo u drugom dijelu emisije, koje su to ustanove kojima ste osnivači i možda o njihovom radu nešto ukratko? Pa možemo ovo krenuti najviše, prije svega od zdravstvenih ustanova, njih je i najviše, pa recimo domova zdravlja, jer su oni, ajmo reći, kao nosioci primarne zdravstvene zaštite prvi na udaru i prvi na raspolaganju građanima. Znači, imamo ih ukupno 6 u Karlovačkoj županiji. To su domovi zdravlja u Ozlju, Karlovcu, Vojniću, Slunju, Ogulinu i Duga Resi. Imamo 2 zavoda. Jedan je zavod za javno zdravstvo, jedan je zavod za hitnu medicinsku pomoć. Imamo jednu ustanovu za zdravstvenu njegu u kući.
imamo jednu polikliniku Suvak za rehabilitaciju slušanja i govora. Imamo tri bolnice koje djeluju u županiji, to je naša opća bolnica u Karlovcu, bolnica u Ogulinu, te specijalna bolnica Dugaresa za produženo liječenje. Od nezdravstvenih ustanova nikako ne možemo zaboraviti, ustanova gdje sam i sam radio, to je Dom Sveti Antun kao socijalna ustanova koja skrbi za starije nemoćne osobe. Imali možda ili postoji li neka ustanova koja vam je posebno draga? Da, naravno, to je Dom Sveti Antun gdje sam radio 7 godina i ja ovom prilikom pozdravljam dragi ljudi tamo. Samo da se vratim još kratko na onaj prvi dio emisije. Jeste vraćate ikad na radno mjesto s kojeg ste otišli? Ne. Jeste razmišljali o tome? Pa imao sam ponuda sa drugog radnog mjesta i s trećeg. Nisam razmišljao. Život me nije tako vodio, ali ne vidim razloga zašto ne bi neku fazi života. Dobro, pošteno. Kakve su radnje na relaciji ustanove županija, dakle i ustanova? To odlično. Mislim, bar s moje strane, ne znam koliko su ravnatelji zadovoljni, ali riječ ekipi ljudi, dosta ljudi je dugo u sustavu, suvremeno vladaju materijom, vrlo su otvoreni za komunikaciju. Komunikacija je, ja inzistiram pogotovo u krugu nekih naših zatvorenih sastanaka, da je neformalna. Ne smeta mi kad u žaru polemike padne koja psovkica, to smatram sve vrlo afirmativnim. Ocjenjujem tu suradnju vrlo dobro, a koliko vidim i suradnja među njima je otvorena, transparentna i dobra. Kad smo već kod psovanja, onoga kažu da je inteligentni ljudi samo psuju. Pa ne znam, ja sam čuo teorije da su inteligentni, ali da psuju i oni čiji vokabular si romašan, pa se ne drugačije izraziti sad pitanje. Pa dobro, danas je znanje lako dostupno, pa ono, kad ti nešto treba, uvijek možeš pogooglati, bitno je da znaš gdje se nalazi, jel? Tako je. Što se tiče samog proračuna, koliko je to dobro, ipak je to osjetljivo pitanje, odnosno pročelnik sta odjela koji je za zdravstvo, pa samim time i proračun bi trebao biti dobar. Pa gledajte, proračun županijski znači u nacrtu za 2018. godinu 612 milijuna kuna. Ako pogledate strukturu proračuna, 420 milijuna kuna u rubu odlazi na upravni odjel za zdravstvo. Znači, kad gledate školstvo, i mi uzimamo preko 70% proračuna. Znači, od tih 420 milijuna kuna veliku većinu se u biti odnosi na bolnice. Samo Karlovačka bolnica je preko 200 milijuna kuna, točno oko 210 milijuna kuna, pa Ogulinska 60, Dugoročka 33 i sad tako redom dalje ustanove, riječ uglavnom o više milijunskim proračunima. U samoj strukturi veći dio tog proračuna su biti njihova vlastita sredstva. Znači, to je novac koji se prikazuje u proračunu Karlovačke županije, ali ustanove naravno same s njim upravljaju i najvećim dijelom u biti za isplate plaća, što je zakonska obaveza. Znači, ako pričamo o bolnici, najveći dio prihoda naravno proizlazi iz poslovanja sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Jesu vam poznati podaci u odnosu Karlovačke županije s ostalim županijama što se tiče ovog odjela? Koliko je proračun bolji ili lošiji? A gledajte, teško mi to uspoređiva. Znači, mi smo tu negdje zlatna sredina, što ću čuditi za medija. Ne možemo uspoređivati naravno s jedinim gradom Zagrebom, sa Istarskom županijom, sa Varaždinskom, jel? Ali bogati smo od nekih županija, pogotovo ih u Slavoniji, Ličko-senjski i slično. Je li ovaj proračun onda za 2018 dovoljan za sve ono što ste zacrtali za tu godinu? Je. Proračun je dovoljan, proračun je u svom dijelu i razvoj, sad je to floskula, sad ću vam jasniti zašto, i razvojan i socijalno osjetljiv. Razvojan je u tom dijelu što kroz program na kojem je župan inzistirao, prije svega na rashodnoj strani, će se osigurati sredstva za razvojni fond Karlovačke županije u iznosu od 20 milijuna kuna, koji će biti usmjeren prije svega na razvojne projekte. A s druge strane, socijalno osjetljivo je u tom dijelu što upravo baš samo moj upravni odjel nije bio ni na jednoj rashodnoj strani zakinut u smislu štenja, da pače dobili smo i blago povećanje proračuna. Što su decentralizirana sredstva? Decentralizirana sredstva su jedan drugi dio, segment proračuna, naravno njegov sastavni dio, u ukupnom iznosu oko 20 milijuna kuna, tu vam 16 milijuna kuna isto otprilike odlazi na zdravstvo. Sad to je jedan dio s kojim mi možemo puno fleksibilnije upravljati, država vam zadaje gabarit maksimalnog iznosa, jel? Ali znači, recimo, ako pričamo o zdravstvu, tih 16 milijuna kuna mi suvereno na razini godine upravljamo kojoj ustanovi ćemo koliko dati, naravno na osnovu njihovih zahtjeva opravdanih, važemo uvijek prioritete i ovisno o tome. Koji su to prioriteti? A gledajte, različiti su, znači stvari su nekad su u nekim ustanovama, evo recimo prije par godina je u Karlovačkoj bolnici hitno treba novi CT uređaj, pa Karlovačka bolnica dobila 2 milijuna kuna više te godine decentraliziranih sredstava nego inače. Nekad je to obnova voznog parka, znači sanitetskih vozila, pa se više daje domovima zdravlja, znači ovisno od godine do godine.
Kojom ocjenom biste ocijenili uvjete Karlovačke bolnice? Uvjete Karlovačke bolnice? Pa ono što sam ja za sad vidio i kada usporedim prije nekih 7-8 godina, odlično. Pa puno se je radilo, neki odjeli su se u potpunosti promijenili. Znači, ali ipak... ne znam, jeste nedavno bili, ja sam bio na intenzivnoj, pa dola na kardiologiji, to sad izgleda onako ko, kako se zove na sirijede i glumi ovaj naš Višnjić. Ovaj science fiction izgleda i ti odjeli sad i to stvarno lijepo izgleda. Dobro. Kako i na koji način se stvaraju programi iznad standarda? Program iznad standarda je ono što županija, ajmo reći, ne mora imati, zato se zove iznad standarda, ali Karlovačka županija osigurava tu izvjesna sredstva, tako da tu imamo recimo naknadu demografsku mjeru za novorođenčad, ona je skromna, 1500 kuna za svako novorođene dijete u Karlovačkoj županiji, ali zbirno gledajući to je stavka od 1.420.000 kuna godišnje koje Karlovačka županija osigurava. Imamo program potpora udrugama, 920.000 kuna, imamo jednokratne novčane pomoći, 300.000 kuna na stavci godišnje, 350.000 kuna osiguravamo za programe pomoći u kući. Znači, zašto se zove iznad standarda? To su svi oni programi koji nisu zakonska obaveza, jel? Ali mi ih imamo kako bi poboljšali uvjete života na ovom području. Idemo još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana, Predrag Koreć, pročelnik upravnog odjela za zdravstvo Karlovačke županije, pravi nam društvo u studiju Trend Radija. Pa... što to kažu zdravlje? Nekima je poznat, možda nekima malo manje poznat projekt. Da. Kažu zdravlje je da, jedan projekt koji nosi prefiks K, kao što smo pričali. Je točno, svi projekti u Karlovcu nosi svi projekti K. Sad, s jedne strane mi je drago što je to postalo frustrirajući ljudima, što znači da ima dosta projekata. Ali moramo stvarno razmisliti možda o rebrandingu. Ali dobro, se vratim na kažu zdravlje. Znači, to je projekt koji je usmjeren u poboljšanje primarne zdravstvene zaštite, težak 11 milijuna kuna. Odličan je projekt u tom smislu što smo dali svojih novaca, znači nas građana u koje brojim i sebe, svega 230.000 kuna, ostalo su sve bespovratna sredstva. Uh-huh. Projekt se sastoji u biti, ima više tih dijelova, ali dva su ključna, znači u infrastrukturnim građanskim radovima u domovima zdravlja, znači opremanjima ordinacija, poboljšanje pristupom za invalide, sanitarnih čvorova, hodnika itd., znači interijera. S jedne strane negdje oko 3,5 milijuna kuna i 6,5 milijuna kuna za nabavu prije svega dijagnostičke opreme. Znači ultrazvuka, spirometara, ortopana, magnetoterapijskih uređaja i sl. Šta je cilj projekta? Cilj je projekta poboljšati primarnu zdravstvenu zaštitu, pogotovo na deprimiranim područjima, znači Vojnić, Ogulin, Slunj, Mozalj, Duga Resa, kako bi smanjili između ostalog i s jedne strane pritisak na bolnice, a i s druge strane da ljudi na terenu imaju što bolju primarnu zdravstvenu zaštitu. Što možemo očekivati od projekta za želim? Da, projekta za želi svi skupa imamo velika očekivanja, nažalost... Baš ih želite. Da, baš ih želimo. Evo, to nije projekt K. Nažalost, obustavljanje natječaj je otvoren od 19.1. vjerojatno ministarstvo nemaju dovoljno ljudi koji mogu pregledavati aplikacije. Mi smo ih pripremili, 19.1. ćemo ih odmah podnesti. Karlovačka županija je partner u tri projekta za želi. Prema aplikacijama riječ je o povlačenju nekako u grubo 6 milijuna kuna. Očekujemo 40 novih radnih mjesta, znači ciljana populacija su dugotrajno nezaposlene žene koje bi pružale uslugu pomoći u kući starijim osobama, znači 40-ak novozaposlenih, oko 200 starih osoba bi primilo direktno pomoć u kući. Crveni križ je pak vrlo agilan na tom području sa LAG grupom Valjsko-Lapinsko, koliko čujemo oni su primili sami još jedno 5-6 aplikacija, isto će podnesti nakon 19.1. u samom projektu za želje. I što je regionalni centar za edukaciju? Regionalni centar za edukaciju hitne, mislite, vjerovatno? Da. Da, to je jedan super projekt koji smo evo predali sad aplikaciju za sufinanciranje projektne dokumentacije. Tu vjerujem da ćemo dobiti rok za odgovor 120 dana. Znači, koliko poznate Dubovac, to je ona jedna zgrada, manja kuća, kožnog odjela koja je sad u dosta lošem stanju. Nju bi energetski obnovili, tu bi smjestili edukacijski centar hitne medicinske pomoći koji bi bio za cijelu Republiku Hrvatsku i za susjedne zemlje i koji bi u jednom dijelu nudio i komercijalni sadržaj edukacije u toj djelatnosti. I samo skreću malo s teme, ali
pedijatri. A to je bila tema koja se provlačila kroz kraj prošlog i početak ovog tjedna. Navodno ih fali na razini cijele države, pa može li tu nešto napraviti Karlovačka županija i kakvo je stanje uopće u našoj županiji? Znači, liječnik općenito obiteljske medicine nažalost nedostaje i mi sad već imamo trend da naši liječnici koncesionari uporno traže produženje koncesije, što nama odgovara, znači nakon dobi 65 godina kad bi mogli ići u mirovinu. Nažalost, iskreno, problem je kompleksan i zahtijeva rješenje na nacionalnom nivou. I u narednom periodu, koja su očekivanja u odjelu? U narednom periodu očekivanja od odjela. Pa znači, odjel će što se više uporativno budemo uključivao u odjel. Mi smo dosta sad vremena bili na terenu, vjerojatno ste pratili kroz medije. I jesmo. Da, vidjeli smo se na terenu. I taj potez je bio odličan što smo ovih 2,5 mjeseca proveli na terenu. Smo dobili stvarno korisne informacije sa terena, kroz te terenske kolegije. Znači, ono što ja mislim u odjelu donesi neko svoje iskustvo i vjerujem da će mi iskustvo u upravljanju poslovnim procesima tu pomoći, da ćemo biti prije svega projektno usmjereni i organizirani. Znači, manje ćemo se baviti sobom. One stvari koje moramo zagonorativno oko okvira raditi, to su tekuće stvari koje moramo raditi. Znači, nadogradnja su projekt i ja osobno svoju ulogu pročelnika nekako vidim kao radilicu, kao čovjek koji će pokretati inicijativu u tom projektnom smislu, manje se vidim u protokolu, tu za to su dužnosnici, znači nekako više sadržaja, manje forme. Kakve rezultate za 4 godine očekujete? Rezultate za 4 godine? Pa očekujem bar 2-3 opipljiva projekta koja ću moći pokazati svoje djeci i reći, to vidite, to je vaš tata, radi. Dobro, i koje reakcije građana očekujete na projekte koje mislite ili već jeste pokrenuli? Čuli smo ovaj dio sa Kažu, da je dobro, da vam se sviđa činjenica da malo ljude iritira, znači da ima puno projekata i da ljudi ipak nešto znaju, čuju, ali informirani su. Tako je, da. Gledajte, što očekivati od građana? Znači, mi Karlovčani, vi niste Karlovčan, tako? Ne. Znate da nas zovu žabari, jel? Znate zašto je ona žabar, tako je, pa šta od žabara očekivati, jel? Mi smo jedna specifična sredina, ja je volim, naravno, tu sam odrastao i prepoznajem i vječito smo nezadovoljna sredina i to je dobro, nas to tjera naprijed, tako da ja očekujem sasvim sigurno da će dosta naših ljudi reći, evo šta onaj Koračka je napravio za 4 godine, jel? Ali će mi biti satisfakcija nakon nekog perioda, ipak kažu nisi bio loš, to znači da sam bio u stvari dobar i odličan. Ono što mogu reći u svoje ime da sam se prihvatio jedne pozicije, da sam dio tima i da ću napraviti sve od sebe, da dam svoj maksimum jer meni nije nebitno i nevažno mišljenje ljudi, mi smo mala sredina, ljudi koji se uglavnom znamo iz viđenja, ako ništa više, i osobno mi je jako važno što ljudi misle meni o mojoj obitelji. S kakvim ljudima radite? Je li to mlađa populacija ili nešto starija na vašem odjelu? U odjelu? Uh-huh. Pa od plafona donjeg 25 godina do nekakvih 43, da ne uvrijedim najstariju osobu, okay. Mislim da sam dobro pogodio, znači tu smo negdje. S kim vam je po radnom iskustvu najdrže raditi? Jel volite raditi s mladim ljudima? Volim raditi s mladim ljudima, evo iskreno mi smo doživljeni kao jedna mlada ekipa, kad govorimo o pročelnicima, ali ja bih iskreno volio da nakon nas, pa dođe onako ekipa 30 godina. Imam šanse još. Još imam lupta nešto malo. Moram priznati, nemojte mi zamjeriti, ali poslali ste mi kratki okvir emisije i napisali ste da spomenuli ste zapravo da želite da ova emisija ima jednu sandvič metodu. Način komunikacije je vaš sa publikom i u ovom trenutku u eteru i svih oni koji će ovo gledati na televiziji, mislim da je ispravan i dobar i da ste na pravom putu da zacrtane ciljeve ispunite. Mi smo došli do samog kraja. Imate li još nešto za reći? Pa ništa posebno. Evo, pozdravio bi sve drage ljude koji slušaju, gledaju, imaju s pravom velike očekivanje, ja sam ih imao, sad sam na žalost ili na sreću sa one pozicije iz njurganja o kafiću da misliš da bi to trebalo i moglo bolje, da ja sam u prilici da može treba biti bolje. Ovo je sredina koja ima puno potencijala i mislim da ih trebamo ostvariti dobro svih nas, inače Austrija, Njemačka. Zapravo ovo je bilo triki pitanje, ali nema veze. Hvala vam puno. Hvala vam. Di su lipi dani, Medina.
nad morem plavi.